Panel rasprava na temu utjecaj medija na društvene i političke procese održane u Kreševu. Organizator je Županijski odbor mladeži HDZ-a BiH Središnje Bosne, a panelisti su bili novinar Večernjeg lista Zvonimir Čilić, novinarka portala Dnevnik BA Gloria Lujanović, Ana Popović, savjetnica predsjedateljice Doma naroda Parlamenta Federacije BiH, Ivan Sajević, zastupnik u Saboru Županije Središnja Bosna, također i dugogodišnji novinari te dopisnici tiskovina i portala. Mislim da mediji imaju utjecaja definitivno na društvene i političke procese, ali ne na način i u onolikoj mjeri koliko bi zaista trebali. Po meni je više razloga tome, onaj jedan opći razlog je da su mediji zapravo podijeljeni kao i sve ostalo na neki način u Bosni i Hercegovini. Postoje barem tri vrste javnosti i svaki od medija se obraća to jednoj svojoj vrsti javnosti, što značajno slabi utjecaj medija. Kada govorimo o hrvatskim medijima, mislim da ćemo se mi svi večeras najviše fokusirati na hrvatske medije, njima je opet s druge strane daleko teže iz jednostavnog razloga što su najmalobrojniji i što još uvijek vode neke bitke, ajmo reći, za dokazivanje za dokazivanje istine o stradanju Hrvata u proteklom ratu, bore se za jednakopravnost hrvatskog naroda i s te strane zaista nije im lako. Budući da sam ja u zadnje vrijeme najviše recimo pratila tu priču oko izbornog zakona, mogu onako reći da su posebice bošnjački mediji doprinijeli u sotoniziranju svih činjenica koje su vezane za izmjene izbornog zakona, osobito za presude Ustavnog suda, pa su uglavnom dakle zaboravljali svjesno određene pravne činjenice napomenuti, poput one da su određene odredbe iz izbornog zakona proglašene diskriminatornim i da ih treba ukinuti, a recimo kad je priča bila vezana za Dan Republike Srpske, onda su ustrajavali na tome i da dokažu da je on i dalje neustavan, iako je u međuvremenu postao ustavan. I onda su se svi zapravo mediji referirali na takve neke opće stavove koji u principu uopće ne odgovaraju stvarnosti, nego su uglavnom bili više onako politički, navijački ili visoko angažirani. Ja bih rekao da možda nismo do kraja ni svjesni uloge i utjecaja koje bi mediji mogli imati i na društvena i na politička zbivanja. Mislim da su, evo, ja ako govorim o nekom svom osobnom primjeru, mogu kazati da je utjecaj medija apsolutno velik. Naime, evo, u sredini s koja dolazim u Vitezu, mediji, pa i lokalni mediji možemo kazati, evo, prije svega Radio Vitez pa i neki portali su imali apsolutno velik utjecaj, velik značaj u razvijanju prije svega te neke društvene svijesti, znači kod ljudi utjecali su na stvaranje, ja bih rekao, i na osnivanje i pojedinih kulturnih organizacija i na velik broj kulturno, zabavno, sportski, kako želite, sadržaj i događaj. A kad govorimo o utjecaju na politička zbivanja, evo, ja mogu govoriti kao i zastupnik u Županijskom saboru, apsolutno možemo kazati da su mediji prevažni, prebitni. Nažalost, moram kazati iz pozicije hrvatskog naroda, znači mediji apsolutno zanemaruju i političke predstavnike hrvatskog naroda, pa onda i velik broj događaja koji se događaju tako da kažem, hrvatskom nacionalnom korpusu, i na neki način, evo, možemo primijetiti, svakodnevno se marginaliziraju sva događanja koja se događaju, opet ću kazati, u hrvatskom nacionalnom korpusu, a također mogu kazati da se i stvara neka krimogena slika Hrvata, znači apsolutno Hrvati su tu u podređenom položaju i iz te perspektive možda još više osjećamo kolika je uloga i koliki je značaj medija. Tako da, evo, mi imamo, možemo kazati, tako nekoliko lokalnih medija koji su na hrvatskom jeziku, uz televiziju KIS koja je, tako da kažemo, jedina u ovoj regiji, u središnjoj Bosni naravno, kao televizija na hrvatskom jeziku. I apsolutno se, kažem, primijeti ta nasušna potreba za ne samo većim brojem medija, nego i za većom potporom medijima na hrvatskom jeziku, kako bi mogli i pravodobno i pravovremeno i u punoj mjeri izvještavati o događajima koji se tiču prije svega hrvatskog naroda, pa onda i svih ostalih. Mladež HDZ-a BiH Županije Središnja Bosna u različitim sredinama organizira tribine sa aktualnim temama. Na ovoj u Kreševu na temu utjecaj medija na društvene i političke procese želja im je bila okupiti osobe s područja Središnje Bosne koje rade ili su radile u medijima i koje su, kako kažu, relevantne govoriti o toj temi.
Nismo se do sada bavili ovom temom, a znamo da su mediji izuzetno važan dio društva, tako da utiču na politiku, a ima i taj obostran utjecaj politike na medije. Stoga smo želili sa jednim relevantnim sugovornicima otvoriti ovu temu, da vidimo, kažemo, koja je uloga medija u društvenim procesima, nalasku na politiku, u kreiranju ili oblikovanju javnog mijenja, naprosto stvaranje određenih tema koje se razmatra u javnosti. Upravo zbog toga smo evo tu temu odlučili u jaku tribinu organizirati, tu temu staviti kao temu tribine. Isti dan u Kreševu održana je redovita sjednica mladeži HDZ-a BiH županije Središnja Bosna, na kojoj između ostalog razmatrana i realizacija četvrtog izdanja kulturno-umjetničkog projekta Hrvatsko proljeće Središnje Bosne.